nastavničke profesije je, ovdje kaže, saradnja sa porodicom i zajednicom. Kada razgovarate sa profesorima, ja mislim da uvijek se stiče dojam da su roditelji preprisutni u školama, da se previše miješaju u to kako će se djeca ocjenjivati, kako će im se predavati, na koji način će ih se testirati itd. Kada razgovarate sa roditeljima, pogotovo ovim koji imaju djecu u osnovnoj školi u nižim razredima, oni se žale da se na njih stavlja prevelik pritisak, da djeca dobivaju zadaće koje ne mogu sama, nisu ni predviđene da ih sama rade, nego se mora angažovati roditelj itd. A saradnja sa porodicom i zajednicom je izuzetno važna i bez nje škola ne može kako treba ni funkcionisati. Gdje je u stvari taj prostor, Vedrane? Evo, iz perspektive srednjoškolskog profesora, ali iz perspektive roditelja koji je prošao skoro sve faze osnovnog i srednjeg obrazovanja, gdje je taj prostor gdje se može roditelj uključiti, gdje je potrebno roditelja uključiti u rad škole? Pa vidi, ja sam ubijeđen da je budućnost školstva, kvalitetnog obrazovanja u tom nekom trianglu unutar kojeg će se naći profesori u množini, evo škola, naravno na drugom tom čošku trokuta će naravno biti roditelj i na trećem će naravno biti dijete. No međutim, ja sam ubijeđen da između roditelja i profesora treba biti hipotenuza, ono dvoje da budu katete. E sad, zašto to govorim? Pa govorim zato što dijete koje izlazi recimo iz obiteljskog odnosa, dakle iz jednog mikrosocijalnog elementa koji ima odgojnu komponentu, ima i malo obrazovne komponente, dolazi u školu da ga se uči. Mislim da je velika greška i velika postavka, velika greška same postavke naše gdje kažemo da mi preuzimamo kompletan odgojno-obrazovni proces i onda mi imamo javne ustanove koje su odgojno-obrazovne, kao eto sad roditelj ono što je radio, ništa tu, sad ćemo mi ovo završiti. A roditelj nama treba biti onaj input koji će reći na koji način da se djeluje sa konkretnim djetetom, naravno to mora ići preko pedagoške službe, razrednika i slično. E sad, gdje se griješi? Hajmo krenuti od greške. Greška je krenula onog trenutka kada smo mi roditelji koji su poreski obveznici, koji finansiraju čitav sustav, čak i u privatnim školama oni finansiraju, evo javni, naravno, plaćaju porez indirektno plaća struju, plate i ostalo. Njima se dala mogućnost da gotovo se dobro što se upravljački ponašaju u školama, on ulazi u školske odbore, pa je onda nastalo vijeće roditelja i oni priče. I sad smo došli u onu fazu kada oni tumače nastavne planove i programe, djelovanje profesora, ne znam, aktivnost na času, broj sati u toku jednog dana, raspored časova, dužinu velikog odmora, dužini kifle na velikom odmoru, celofanu kifle na velikom odmoru. Znači, došli u stan da roditelji raspravljaju svemu i svačemu što stvarno nije njihov domen priče. Donose odluke umjesto ministarstva. Evo, su sad ovo u periodu posljednjih godinu dana online nastave, nekoliko odluka su je donijelo vijeće roditelja, a ne ministarstvo. A to se dešava iz jednog razloga što su oni, da, napravljene pritisak, a roditeljima se izlazi u susret, to je ovaj sustav, politički sustav gdje su roditelji, osim što su poreski obveznici i glasači. Ma da. I oni su i oni prave pritisak na donositelje odluka koji eto nažalost nikad u razred nisu ušli ili su rijetko pravo ušli u razred, ne znam, da dohvate krijedu i onda oni donose direktno i prave presiju, ne znam, na direktore koji opet imaju mikro roditelje, neko mikro vijeće roditelja gdje se tu nešto može izvinite na glagol spalamudat. I onda taj direktor naravno pravi pritisak na profesora. I u tom pritisku se dešava nažalost najgora stvar što mi u tom odnosu smo napravili samo ocjenu kao domen, o tome smo pričali kao i domen i kodomen, kao uzrok i kao posljedicu, kao sve. I desila se situacija da roditelji umjesto da aktivno djeluju da se pomogne i obrazuje dijete, roditelj je ili većina aktivno djeluje naravno da dijete lakše prođe, da lakše dobije da lakše dobije diplomu i slično. I mislim da je to najveće, a da škola mora imati odnosa i škola mora imati odnosa zajednicu.
Podržajte nas jer demistificiramo ulogu nastavnika i nastavničke profesije. Majo? Jer ko će ako nećemo mi i kad će ako nećemo sad govoriti o važnim stvarima i za nastavničku profesiju, ali i važnim stvarima za cijelo društvo. Vedrane? Gledajte nas uživo svakog drugog četvrtka da vidite na koji način profesori tumače razne stvari. Gledajte na koji način mi pod navodne znake maltretiramo svoje učenike. Jer znate da vrijedi. Namire? Zašto nas gledati svakog drugog četvrtka u istom terminu? Zato što govorimo o stvarima koje vas se tiču i zato što drugog termina nema.